Ove jeseni izaberite Festival svjetske književnosti. Mi vas nismo iznevjerili. Zanimljivi gosti, svjetske i domaće književne zvijezde. Najbolje što pruža literatura. Četvrti put u Zagrebu, prvi put u Splitu. Ne propustite najvažniji književni događaj sezone. Od 4. do 11. rujna. Ulaz na sva događanja besplatan. Više na fsk.hr. Vidimo se na festivalu.